A imamo Katinu prije toga. Ajde da vidimo što će nam Katina reći. Katinice, kad se ti uopće vraćaš iz sale? Kad se vidimo? Kad se vraćaš? Vraćam se, Silvija, još malo. Evo, još ćemo malo šetati po salima i onda u Zaglav, na Brod i natrag u naš Zadar. Evo, još neko vrijeme dok se tu ne rekonstruira riva i pristanište, Brod će pristajati u Zaglavu, ali to je sve tu blizu, tako da otočani su naučili se prilagođavati. Sad još malo ovdje razgovaramo sa organima reda općinske vlasti. Sa mnom je Josip Lenkić, Barač, komunalni redar općine Sali. Dobar dan. Dobar dan, poštovani gledatelji Dijadore TV, mještani Dugog Otoka i dragi gosti. Evo, malo razgovaramo o vašim ovlastima, kakva je situacija u salima, javni red, mir, čistoća, kakvih imate možda poteškoća i tako. Na samom Dugom Otoku kroz zimski i jesenski period negdje brojimo oko 1500 stanovnika koji su ovdje stalno ili povremeno dolaze, a u tijeku ljetne sezone koja traje od nekih 15.6. do 15.9. broj se znade povećati i do 12.000 posjetitelja, odnosno gostiju koji tu dolaze na nekoliko dana ili duži period. Tako da sama problematika komunalnog redara se temelji na pregledu mjesta, čistoće, održavanja čistoće, gostiju koji dolaze sa životinjama, održavanje plaža, javnog reda i mira na plažama i u suradnji sa djelatnicima MUP-a to za sada uredno hendlamo. Gosti su, pretpostavljam, kulturni, već su se tu i naučili možda pravilima ponašanja. Imate li nekakvih poteškoća, kazni, je li bilo intervencija zadnjih dana? Imamo u principu naravi, budući da je mjesto Sali samo po sebi uglavnom nautički turizam koji vidite ovdje iza nas, tako da se znade na večer dogoditi da gosti imaju ili glasnu glazbu iz brodova ili će čak peće riba ili nekako meso, tako da s te strane upozorimo goste da to ne mogu učiniti, pogotovo što nisu sami u brodu nego ima više, pa da se ne dogodi nekakva situacija koja bi izmakla kontroli. I po pitanju šetnja životinja i vožnje romobila i ostali, kada je poslije podne od 5 sati do 7 ujutro zatvoren porad saljski da se može normalno šetati sa djecom i stariji da mogu prošetati. Odlično, znači ipak puno se poveća broj ljudi, pa je možda i malo više posla za vas. Broj ljudi se dapače upetostruči u ovom ljetnom periodu, tako da taj dio sezone moramo uredovati i u onom vremenu kad se kaže da nije radno vrijeme, dakle za odjel komunalnog redarstva u općini Sali, radno vrijeme u sezoni je od 0 do 24, ili po pozivu ili kad sam službeno na terenu, onda uredujem kako treba napraviti. Sezona je krenula jako dobro, živo je ovdje od ranog jutra, a kako se u Salima živi zimi? U Salima je zimski period života nešto što trebate doživjeti. Dakle, onda imate onu sezonu kada dolazi božićno razdoblje, blagdan Svete Luce, blagdan Svetog Nikole, božićna priredbe koje djeca održavaju, tu nam je škola osnovna, tu nam je dječji vrtić, tako da zimski život zaista treba doživjeti na Dugom Otoku. Rekli su mi mještani s kojima sam razgovarala da ljeti svi dosta radite, a da zimi možda nekako više se posvetite jedni drugima, njegujete to zajedništvo, možda i ubirete plodove od sezone i evo ovako ljudima koji dolaze, koji nisu odavde, isto sigurno i taj dio Sali i Dugog Otoka simpatično vidjeti. Ja kako nisam dugootočanin, ne dolazim sa kopna, isto se polako suživljavam sa mještanima Dugog Otoka i nadam se da svoj posao i suradnju sa mještanima koja se zadnjih 10 mjeseci odvijela, da je to na jednom zajedničkom zavidnom nivou. Odlično, evo Josipe, puno vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Evo, draga Silvija, mi ćemo lagano put pod noge i prema Brodu vratiti se na kopno, iako teška srca. Katina, meni je ovdje tako dobro samo i da uopće ne znam što me puca, ništa nisam jutro skonzumirala, čak nisam ni svoje jaje na oko pojela koje jako volim. Tako da, Katinice moje, čekamo te u studiju, a mi ćemo na kratak predah jer dolazi završnica spektakl emisije pomalo. Tu, tu, tu.